Temperatura je bila ponovno debelo iznad 30 Celzijevih stupnjeva. Hlad se tražio i u osječkom Zovretu. Kao i svakog ljeta, stanari su dobili ledene poslastice za osvježenje. Uz to što se svaki dan brinemo da imaju dovoljne količine svježe hladne vode da i za piti, da se mogu tako kao što vidite malo i okupati. Uz to ovako kad su malo topli dani, im damo kao majmunima voće, povrće u nekom ledu pa da se malo osvježe. Ris je dobio komade mesa u ledu, no odlučuje pričekati da se on malo otopi. Fose, poznate i kao mačkolike zvijeri sa Madagaskara, sa svojim osvježavajućim obrokom su se najprije poigrale. I servalima je stigao ukusan ledeni ručak, a mogu se pohvaliti i bazenom u svojoj nastambi. Emu, velika ptica koja ne leti, također se voli ljeti rashladiti. Najbolje rješenje je tuširanje. I u životinskom svijetu jedni bolje podnose vrućine od drugih. Najgore je ove te gorske kune, one su sad zadnjih par dana su si iskupali brloge, ni ne vidimo ih nekad, tako da njima je baš katastrofa, one su polarne, to jest sjeverni dijelovi, a šta ja znam, lavovi možda bolje podnose, ali oni gledaju da zbrišu u hladovinu. Svi imaju unutarnje i vanjske dijelove, pa ako im je baš jako vruće, odu oni u svoj unutarnji boks gdje je ipak hlad, onda opet malo izađu van na sunce ili se zavuku u neki hlad. Ali uglavnom su aktivni ili ujutro ili na večer, kad je ipak malo hladnije i ugodnije. Zato se preporučuje u ljetnim mjesecima zoološki vrt posjetiti što ranije ili kasnije, kako bi vidjeli životinje prije nego što potraže spas od vrućina.